odlazite li na godišnji odmor, nemojte svojega kućnog ljubimca, psa ili mačku ostaviti na ulici i prepustiti tužnoj sudbini napuštene životinje. Poziv je to upućen danas s humanitarnog sajma rabljenih stvari Poštor u organizaciji Udruge Pobjede. Ovaj humanitarni sajam rabljenih stvari u dvorištu gradske i sveučilišne knjižnice ima cilj prikupiti novac za liječenje pasa, ali i gradnju nadstrešnica i novih boksova u azilu za napuštene pse u Nemetinu. Uvijek radimo nove bokseve, uvijek popravljamo ograde. Evo, pozivamo i sve ljude kao i svaki put da dođu, makar vikendom, eto, kad imaju slobodnog vremena, eto, nek razvesele i sebe i nekog od naših štićenika i odvedu ih malo u šetnju. Imamo lijepu šetnicu, dolje je Drava, mogu se okupati i psi i šetači. A pasa željnih ljubavi i šetnje baš je u ovo doba godine najviše, jer ljeti u vrijeme godišnjih odmora do jučer dragi kućni ljubimci i najbolji prijatelji iznenada su smetnja i završavaju na ulici. Nažalost, i ove godine je tako kao i inače, znači imamo jako puno poziva ljudi koji su sa raznim pričama, jel, da su našli taman dan pred more napušteno štene i slično, jel, pa se eto, borimo i s tim. Srećom ima volontera i građana koji su spremni privremeno primiti napuštenoga psa dok ne dobije mjesto u azilu ili do trajnoga udomljavanja. Na jednog udomljenog imamo barem 6 do 7 pokušaja ostavljanja, tako da se borimo se uvijek, da. Onima koji ne znaju kamo bi sa svojim psom dok su na putovanju, dobro bi došao takozvani hotel za pse. Ako neko treba takvu uslugu, može nam se javiti, mi ćemo proslijediti informacije. Dalje ima nekoliko ljudi koji obavljaju tu djelatnost. I tako, umjesto prepustiti ljubimca ulici i tužnoj sudbini, osigurati mu ugodan boravak i pravi mali, svojevrsni godišnji odmor.